Na Spasiteljevim riječima biste se trebali jačati. Molite i primit ćete. Kucajte i bit će vam otvoreno. To je obećanje koje sam vam dao. I vi, koji ste slabe vjere, trebate obnoviti vašu slabu vjeru, ovo obećanje. Imajte na umu kako su moje riječi najčišća istina i da se one moraju obistiniti. I stoga vaše zamolbe trebate predstaviti meni bez sumnje, tako da vam ja, kao vaš voljeni otac, mogu dati sukladno vašoj vjeri. Postoji li dakle nešto što ne možete postići ako mi se u molitvi punoj vjere obratite? Vi koji imate moju riječ, sve što trebate je toj mojoj riječi i vjerovati i ničega vam neće nedostajati. Amen.